Juče sam mijenio control arm, ili kako se zove, kontrolna ruka, prednja lijeva strana. Morao sam odrezat fleksericom jer nisam mogao izvaditi dva šarafa da oslobodim normalno. Sad ću vam pokazati šta se radi danas. Ovo je kapa za filter. Ovo je taj filter koji dođe u kapu. Lijepo sjedne. Ako ne sjedne lijepo, onda je belaj, kao što je ovaj ovdje. Iskrivio se kao da je od 100 godina. Ulje mijenju majstor u servisu, automehanča. I sad, ako nije nabio ovaj filter na postulje kako valja i pritisnu ga ovom kapom, znači smotu ga. Svi dijelovi su pospadali sa nje. Ovo je kapa jedna koja dolazi s jedne strane filtera. To je ova s druge strane. Oba dvije su spale zato što je filter smotan bio. Evo što sam ja koristio za čišćenje ovoga svega. Majstor mi mijenja ulje jedino zimus, kad ja ne mogu vani, kad je hladno. U ljetnom periodu ja mijenjam sam. Evo što se desilo. To je to. A ovo malo prije što sam vam govorio za onu ruku. To je ta ruka ovdje. To je ta ruka. I ovdje ova dva šarafa. Ovaj i ovaj. To su novi. Njih nisam mogu odvrnuti, nema pristupa, zato što je ovdje transmisija, poklopac u transmisiji. Juče i poslije podne sam išao u autodijelove da kupim specijalne ključeve koje mogu ući, ali nema sile. Šarafi su zapekli. Zapekli koda su bili zavareni. 14,5 godina niko njih nije dirao i odrtu. Zato je to bilo tako. Eto je ta ruka koju sam juče postavio. Namučili su me ovi blizanci ovdje, ali uspio sam. U stvari nisu ova dva, druga dva, koji su sad istorija. To je ta ruka. Prije par sedmica mijenjao sam kočnice na sve četiri točka. Danas mijenjam ulje. Ovaj film kad budete gledali morat ćete na leđima i laptop uvis da vidite. Ovo je postulje gdje dođe taj filter o kojem sam pričao. Ta rupa, ako na nju ne legne filter, gotovo je to, gotovo. Eto je taj auto ispod. To je ključ za skidanje kape, skidanje kape filtera. Ovdje je ulje ko pekmez garavo. Ovdje je ulje ko pekmez garavo. 7 litara. E, to su ti specijalni ključe koji sam ja juče zbavio da bih mogao odvrnuti šarafe, ali nema šanse.
nema šanse. Pa sam koristio fleksaricu da bi to sredio. I sredio sam. Postavio sam ruku. Evo da moja neighborha poziva na party. To je to. To je to. Ova strana parkinga je niža. Teško naići na ove rampe, zato što mi udara branik. Pred treninga sam morao podbaciti dva kamena, dvije granitne pločice, da bih naišao na rampu. To je to za danas. Stoji i ovaj nosač sam mijenjao prije mjesec dana. Ali ovo miriše ovdje. Ove sitne jabukice. Rodile ko šlame. Ko trešnje bjelice. Da vidim koji bumbar. Ja mislim da ima. Eno, ima. Nijedne pčelice, sve bumbara. I onaj se zarovio ko meda. Ne mrda iz onoga behara. Evo jednog ovdje. To je za danas. Treba postaviti filter, postolje zavrnuti, nasuti ulje i otići malo provozati.